Osječko-baranjska županija završila je prošlu godinu kao druga županija u Republici Hrvatskoj po povlačenju sredstava iz EU fondova. Na prvom mjestu, zahvaljujući projektu izgradnje Pelješkog mosta, završila je Dubrovačko-neretvanska. To je samo statistički podatak, jer ono što se vidi na terenu kada je u pitanju razvoja Osječko-baranjske županije više je nadovoljan pokazatelj da, zahvaljujući europskom novcu, naša županija snažno grabi naprijed. Tako bi trebalo biti i ove godine. Posrednik na lokalnoj razini tu je Županijska razvojna agencija. Kroz naš projekt tehničke pomoći mi radimo isključivo sa javnopravnim tijelima. Dajemo im pomoć u pisanju projektnih predloga po potrebi i u provedbi projektnih predloga. Znači, evo, pozivamo ovim putem sva javnopravna tijela i jedinice lokalne samouprave, općine, gradove sa naše županije, ali i tvrtke u javnom vlasništvu, institucije kao što su škole, fakulteti, trgovačka društva u javnom vlasništvu, uglavnom sve one koji su u javnom sektoru, da nam se jave ukoliko trebaju bilo kakvu pomoć oko pisanja projektnog predloga, ali i tijekom provedbe projektnog predloga. A spektar programa kojim se nude doista je jako širok. Program konkurentnosti i kohezija, koji je usvojen krajem godine, učinkoviti ljudski potencijali, integrirani teritorijalni program i programi Interega Hrvatska-Mađarska, Hrvatska-Srbija, odnosno Hrvatska-Srbija, Hrvatska-Bosna i Hercegovina i Crna Gora. Tomu još valja dodati i nacionalni plan oporavka i otpornosti koji je već krenuo prošle godine, a Hrvatska među zemljama koje su povukle najviše novca. Kada govorimo o novcima, znate da je nekako za Hrvatsku kroz sve ove programe i sve mehanizme predviđeno oko 25 milijardi kuna u narednom razdoblju, ogromni novci. Znači, ako kažemo da smo od 2014. do 2020. imali 12,5 milijardi, a u onom 6 mjeseci 2013. godine svega negdje oko 700 milijuna eura, a prije toga kroz predpristupne fondove, odnosno IPA fondove, u 4 godine smo imali na raspolaganju, čini mi se, oko 850 milijuna eura, sad govorimo o milijardama, stvarno velikim iznosima. Sada treba biti dovoljno mudar i raditi što kvalitetnije projekte da bi se što više tog novca privuklo. Ćosić je uvjeren kako našoj županiji to neće biti problem, jer i do sad smo odradili brojne velike projekte. Kao Perjanica tu se ističe regionalni distribucijski centar za voće i povrće. Nisam siguran da li u Hrvatskoj postoji projekt koji je već dovršen. Potpisan je ugovor o dodjeli bespovratnih sredstava. Prijavili smo 14 projekata na razini županije, odnosno odobreno je 14 projekata iz MPO-a za vrtiće. Vrijednost tih projekata je 75 milijuna kuna, nešto preko 75 milijuna kuna, znači govorimo 10 milijuna eura. I jako puno privatnika, poduzetnika se javilo na javne pozive iz MPO, Nacionalnog plana oporavka i otpornosti, u smislu energetske učinkovitosti, povećanja energetske učinkovitosti tvrtke do nabavke strojeva i ostalih poziva koji su bili namijenjeni poduzetnicima. Takozvana industrijska tranzicija ili NAC2 regije jedan je od velikih zaloga za nas. Naglasak je na pametnim specijalizacijama, na inovacijama, na znanstvenom dijelu i na poduzetnicima, ali i javnom sektoru koji treba stvoriti jednu kvalitetnu platformu, povezati istraživački, znanstveni i privatni dio i tom jednom sinergijom da dođemo zapravo do bolje konkurentnosti Hrvatske. Naglasak na digitalno, zeleno, inovacije i proizvode, odnosno usluge dodatne vrijednosti, to je ono što je Europa odlučila pri donošenju plana za novo financijsko razdoblje, a Hrvatskoj i Osječko-baranjskoj županiji trebalo bi ići na ruku. Potencijale imamo, prostora za napredak itekako, preostaje samo zasukati rukave i iskoristiti što je više moguće europskog novca u razvoju i napretku našeg kraja.